Di ste ljudi? 800.000 ljudi koji radi preko site firmi, znači lajabajteri, će od aprila dobivati više love. Njemački savez sindikata je sa udrugama poslodavaca dogovorio veće plaće. Povećanje je dogovoreno u 2 koraka. Jedno 1. aprila, a drugo 1. januara iduće godine. Ovisno o platnoj skupini, zaposlenici će dobivati i do 13% veće satnice. Kao što sam rekao, prvo povećanje će biti 1. aprila, znači već je na snazi, a iduće povećanje satnica će biti 1. januara 2024. Ovaj novi dogovor o povećanju plaća traje za sada 12 mjeseci. Posebno su pregovarane satnice u platnim skupinama 3 do 9. Zaposlenici su raspoređeni u platne skupine ovisno o djelatnosti, znači ovisno o tome što oni rade. Na primjer, u 3. platnu skupinu spadaju zaposlenici kojima je potrebno najmanje 2 godine usavršavanja da bi obavljali taj posao. Znači stručno usavršavanje. I zaposlenici u ovoj skupini, znači u 3. skupini, će dobivati minimalac od 14,55 eura po satu. I to vrijedi od 1. aprila. Znači kod njih će minimalac od iduće godine rasti na 15,06. U platnoj skupini 8, gdje je potrebna diploma nekog visokog učilišta, minimalac je skočio na 23,97 eura. A od iduće godine to će onda biti 24,69 eura po satu. Što vi mislite o ovim potezima? Naravno, svaki korak na gore što se tiče satnica je po meni pozitivan. No moje mišljenje je da su ove satnice od 25 eura za ljude koji su studirali premale. Ne znam baš da li u ovo današnje vrijeme možete reći da je to dobra satnica za nekog koji je studirao. Što vi mislite o ovome? Napišite mi u komentare. Pratite Auslander kanal i ostanite informirani. Vidimo se.